A veliki broj migranata ovdje u prihvatnom centru Ušivak danas je dočekao Bajram. Iz organizacije IOM su se svakako potrudili evo da najmlađi dobiju neke poklone, da se organizira neka trpeza za sve njih. Međutim, ipak kažu da su većina njih barem tužni jer ovaj praznik dočekuju bez svojih porodica, daleko od svojih kuća, daleko od zemalja u kojim su rođeni, sa nadom i željom da će se nekada ipak vratiti u svoje zemlje ili po želji u neke krajnje destinacije gdje žele doći. Fatima Muhamedi iz Afganistana u Ušivak je stigla prije 7 dana. Kao studentica pobjegla iz svoje zemlje zbog mnogih problema koje, kaže, više nije mogla podnijeti. Pobjegla jer joj je, kaže, život bio u opasnosti. Mnogo sam sretna što sam upoznala tako ljubazne ljude Bosance jer su zaista blagi prema nama i ova zemlja je posebna. I evo sada svi žele upoznati Sarajevo. Naši prijatelji i porodice kažu da jednog dana žele doći i upoznati prelijepu zemlju koja nas je prihvatila. A Fatima već uči pomalo i bosanski jezik. Zdravo, kako si? Kako? Ja, like this, ja. A projekat Zajednička kuhinja ovdje u Ušivaku zaživio je prije možda 4 mjeseca, ali se pokazao kao, čini se, jedna od boljih ideja. Upravo u ovoj kuhinji nastaju jela iz zemalja iz koje dolaze migranti, Pakistan, Kina, Afganistan, Burundija, Iran, Irak. Dakle, svi na jedno mjesto okupljeni oko zajedničke ideje pripremiti što bolja jela i pokazati onima koji dolaze iz drugih zemalja svoju tradiciju. Tako je ovdje danas i za Bajram, svi pripremaju nešto svoje, kako bi sačinili jednu zajedničku trpezu. Oni se tu osjećaju kao kod svoje kuće, oni su opušteni, tu kuhaju, sreću se, račice, jedu skupa i tako. Znači, generalno teški priča ima i mislim ja već dugo ovdje radim, tako da svega se čovjek nagleda, ali mislim da je fascinantno u stvari kako su različiti kontinenti, različite kulture, tradicije, religije na jednom mjestu skupa i da se oni dosta dobro slažu. U kampu zatičemo 19-godišnjeg Salmina koji dolazi iz Kurdistana. Godinama je u izbjeglištvu, ovo je drugi put kako je u Sarajevu i kaže možda upravo ovo bude njegova posljednja destinacija. Prelijepo mi je ovdje i evo želim ostati i pokušati nešto uraditi. Bio sam u Hrvatskoj, ali mi nije bilo dobro kao ovdje. Policija tamo nije dobra, dok ovdje zaista 100% jeste. Pitaju te kako ti mogu pomoći, trebaš li nešto. Ovo je zaista prelijepa zemlja. I dok ispraćaju one koji su se odlučili doći posjetiti ih na Bajram, mnogi od migranata ipak tužnih pogleda. Govore nam da sve dok su daleko od svog doma i porodice, daleko su i od iskrenog slavlja.